Sva eksplozivna sredstva uvijek se mogu predati, a protiv osobe koja ga dragovoljno predaje neće se pokretati kazneni niti prekršajni postupak, ukoliko oružje prijavi nadležnome tijelu. Pa stoga pozivamo i apeliramo na sve građane koji imaju ili pronađu oružje ili eksplozivna sredstva, da ga bez straha od sankcija prijave policiji s napomenom da oružje i eksplozivna sredstva ne donose sami u policijske postaje ili policijsku upravu kako ne bi došlo do njihovog aktiviranja i nepoželjnog ozljeđivanja, već da o predaji obavijeste policiju na broj 192 ili dođu do najbliže policijske postaje. Sve dodatne informacije o ovoj preventivnoj akciji mogu se dobiti i pozivom na besplatan broj telefona 0800 8892. A u sklopu projekta Zajedno u zaštiti osobne imovine 27. studenog u 17 sati bit će održano predavanje u Domu kulture u Bilju predstavnicima pravnih subjekata. Također 28. studenog u 13 sati u obiteljskom centru održat će se i okrugli stol na temu Žena žrtva nasilja.